Dobroveče, uvaženi predstavnici medija. Dobroveče svim vašim i našim gledateljima koji ovog puta nas prate u vašem direktnom uključenju i dobrodošli na posljednju pres konferenciju Pokreta za modernu i aktivnu krajinu u ovom izvanrednom izbornom ciklusu. 2016. godine imao sam to zadovoljstvo da na istom ovom mjestu sa istim ovim ljudima kažem da je novi gradonačelnik grada Bihaća Šuhret Fazlić. To isto se ponovilo 2020. godine. Ovog puta samo ću reći da su pobjedili Pokret za modernu i aktivnu krajinu i građanke i građani Bihaća, jer ponovno pomak ima svoga gradonačelnika, a to je Elvedin Sedić. Vaše cijenjene gledatelje, ali najviše naše uvažene Bišćane i Bišćanke, koji su, evo, ponovo pokazali da pomak proteklih 6 godina radi odličan posao u gradu Bihaću i ovaj put meni ispred pomaka dali svoje povjerenje i na tome im se ja iskreno zahvaljujem. Također iskoristit ću priliku da se osvrnem samo kratko na proteklih 15 dana, dakle vrlo kratka kampanja, ali zato vrlo, vrlo intenzivna, u kojoj je jako puno stvari trebalo uraditi u vrlo kratkom periodu, iznijeti program, govoriti o stvarima koje želimo raditi u narednom periodu i ja sam siguran da su građani upravo zbog toga prepoznali da je ovo ekipa koja može to nastaviti raditi i zbog toga svoje povjerenje dali upravo nama. Također bih se htio zahvaliti svim svojim prijateljima, kolegama, drugovima iz pomaka koje vidite iza mojih leđa, kojih je još duplo ili troduplo više koji trenutno ne stoje iza mojih leđa, koji su sa one tamo druge strane, kojima se također zahvaljujem, jer su radili fenomenalan posao, dali sve od sebe u proteklih 15 dana da ovu priču izguramo i da danas ovdje stojimo kao pobjednici. Također ću iskoristiti priliku da se zahvalim svojoj porodici koja je u proteklih 15 dana imala jako malo vremena da provodi sa mnom, što sam im ostao dužan, to ću nadoknaditi prvo u narednom periodu, dakle prvo ću se posvetiti njima i na kraju veliko hvala mojim roditeljima. Bravo, djeca! Također se želim zahvaliti i Gradskom odboru Naroda i Pravde prvenstveno, ali i Narodu i Pravdi kao stranci koja je u ovom izbornom ciklusu stala ne iza nas nego rame uz rame s nama i bila dio ove cijele priče, jer su od samog početka otvoreno igrali, dakle pokazali da su uz nas, procijenili da smo dobra ekipa i da dijele one iste vrijednosti i principe koje dijelimo i mi i zbog toga im se posebno zahvaljujem. Ekipu koja i u proteklom periodu bila također uz nas i sve više i više postaje dio priče pomaka koja dijelom, dakle, još uvijek nosi ili nosit će i dalje demokratiju u srcu. To su ljudi koji su stali uz nas u proteklom periodu, koji su u ovoj priči s nama i koji će u budućnosti biti s nama i njima se također posebno zahvaljujem. Ja ih ravnopravno gledam kao sve ostale članove pomaka jer za mene oni to jesu. Ja bih zamolio svog prijatelja Šuhreta Fazlića da mi se pridruži ovdje. Jer je ovaj čovjek odradio odličan posao u proteklih 6 godina, stvorio temelje da ja mogu ne samo kao što sam to ranije govorio u naredne dvije, nego u narednih 6 godina na tom odlično urađenom poslu nadograditi neke stvari i ovaj grad povesti u nove projekte, u nove ideje, u jedno novo vrijeme koje će obilježiti ova mlada generacija ljudi koju vidite iza mojih leđa. Na kraju, mojim kandidatima, odnosno mojim protukandidatima, također
odajem priznanje jer su u ovoj kampanji koja je nekad možda bila i malo užarena, više nego što je možda i trebalo biti, ali koji su ipak zadržali jedan određeni nivo i da smo fair i korektno iznijeli ovu kampanju ovih 15 dana, njima također čestitam i zahvaljujem se na ovoj kampanji koju smo vodili u proteklih 15 dana. Hvala vam.